Президентът на Сърбия и лидера на СНС Александър Вучич съобщи, че изборите ще се проведат на 19 или 26 април. Вучич неодавна съобщи, гостувайки по телевизия Първа, че 60% от локалните бюлетини ще бъдат предвождани от различни хора в сравнение с изминалите 4 години. Обяви огромни промени в правителството на Сърбия, ако СНС получи доверието на гражданите. На общото работно събрание на сръбската и българската страна, двете страни са запознати с новините в новото повикване на ИПА програмата за период от 2021 до 2027 година. Бюджета ще бъде по-малък в сравнение с бюджета на миналото повикване. Освен локалните управи, ще могат да се явят и дружества на цивилни организации и други непрофитни организации. Новината е, че в предстоящото повикване ще могат да участват и малки, и големи предприятия. Проектните документи ще бъдат изпратени за техническа проверка през декември на тази и януари 2021 година. Правителството на България предостави помощ за развитие на стойност 53 000 евро за алуминиева дограма на гимназията в Босилеград, предаде Танюк. С реализирането на този проект ще бъде подобрена енергийната ефективност на училището. Договорите са подписани в Министерството на образованието на Сърбия в края на 2019 година. От страната на посланика на България в Сърбия, Радко Влайков, и директора на Босилеградската гимназия Владимир Григоров. Още един проект в реализацията на гимназията Свети Свети Кирил и Методий в Цариград. Екологично образование, аз и природата. Координатор на проекта е професорката по психология Снежа Тошев Миланов. Реализирани са различни активности. Партньорите на гимназията в реализирането на този проект бяха предучилищното заведение 8 септември и основното училище Христо Ботев, както и неправителствената организация Натура Балканика, Стадо ДООО и фермата Равна гора. Проектът е финансиран със средствата на Министерството на външните работи на Република България. Културно-информационният център Цариброд и Университета по национално и световно стопанство от София през 2019 година подписаха меморандум за сътрудничество. Представителите на университета бяха в Цариброд в края на годината и връчиха донация от около 1000 книги. Това е един от първите резултати на това сътрудничество. Otvaranje pregovora za pristup Srbije Evropskoj uniji utabalo je put pristupačnosti mogućnosti korišćenja sredstava iz predpristupnih fondova Evropske unije i u Srbiji. Poslednjih 10 godina prekogranična saradnja između Srbije i Bugarske, najviše kroz saradnju opština iz pograničnih regiona dve države, beleži rezultate kroz realizaciju brojnih projekata u različitim oblastima. Jedan od rezultata projekata prekogranične saradnje je rekonstrukcija sale Centra za kulturu u Dimitrovgradu. Danas ona izgleda potpuno drugačije nego pre dve godine. Mi se u ovom trenutku možemo pohvaliti i ponosimo se što je Centar za kulturu se renovira, to jest sanira, počev od krova do podruma. Zahvaljujući programu prekogranična saradnja Srbija-Bugarska i našim projektima koji smo aplicirali i naravno dobili, izvršili smo rekonstrukciju krova i opremanje sale. To je projekat vredan bio 172.000 evra. U isto vreme, tako reći, smo aplicirali kod programa za podrške Bugarima u dijaspori kod Ministarstva spoljnih poslova Republike Bugarske, gde smo dobili sredstva za građevinsku rekonstrukciju sale u dva navrata, tako da smo u isto vreme izvršili građevinsku rekonstrukciju i opremanje. Ovo je za sada naš, tako da kažem, ponos. Isto smo uradili sa holom Centra za kulturu i tako da u toku su realizacija projekta rekonstrukcije i sanacije Centra za kulturu. U 2020. godini ćemo nastaviti sa izvođenjem radova, odnosno sa novim projektima, mislim, realizacija starih građevinskih projekata, ali nove projekta u vezi finansiranja, tako da ćemo izvršiti sanaciju fasade i stolarije i svega i ostalih pratećih prostorija. Nadamo se da će 2021. godine biti rekonstruisana i
će ona fasada i s time bi Centar za kulturu dobio novi izgled i naravno poboljšao i naravno nadam se i neku novu funkciju i malo jači da je mesto gde će biti svi uslovi za realizaciju kulturnih događaja od značaja za bugarsku manjinu, od značaja za Srbiju, za Bugarsku, za ovaj narod naravno. Pri rekonstrukciji sale sačuvan je takozvani friz na kome su prikazani običaji iz života stanovnika Caribroda. Ovo je samo jedan od projekata koji je realizovan u Bosilegradu i Dimitrovgradu u saradnji sa institucijama i organizacijama iz Bugarske. Što se tiče IPA poziva 2016-2020, mi smo radili ili završili jedan projekat, a jedan je u toku. Investicioni projekat je opremanje, odnosno sređivanje, rekonstrukcija krova i oprema u Centru za kulturu. Vrednost našeg dela, da kažem, projekta je 172.000 eura i on je završen 2018. godine, znači u novembru 2018. godine je završen taj deo. I u ovom trenutku radimo jedan projekat, da kažem, mekih mera u osnovnoj školi koji se zove Well Become, a radi se o modernizaciji nastavnog procesa kroz učionicu gde se uvode nove tehnologije. Vrednost tog projekta je 35.000 eura i on završava negde u maju mesecu 2020. godine. Što se tiče ovog poziva, dakle, mi smo IPA poziva dobili ova dva projekta. Prošli poziv imali smo dva projekta. Jedan je bio sa opštinom Čustendil i jednim NGO-om iz Čustendila s kojima se napravio jedan musical. Naša dečica iz Bosilegrada, Centar kulture i mi, gde smo predstavili eto, naše običaje i određene su sklopljene tamo neke pijese napravljena tamo na to, gde su bila naša dečica i dečica iz Čustendila i onda su oni igrali i bukvalno jedna predstava neverovatno dobra. Tamana i ovde kod nas i u Srbiji i u Bugarskoj i videlo se da mi kao Bosilegrad možemo na pleća da iznesemo takvo jedno nešto. Da smo sposobni i kao Centar kulture i kao opština. Što se tiče drugog projekta, on je prošao sa Univerzitetom poljoprivrede iz Sofije, rektoratom. U tu su bili uključeni i druge organizacije Sijaset i opštine. Inače, tiče se autohtonih sorti voćaka na našoj teritoriji. Konkretno džanarika, šljiva, kruška, jabuka i to ovako. Pravljen je jedan presek gde se na celoj teritoriji sagledavalo i u cvetu i u plodovima koje su te sorte. Ispostavlja se da na našoj teritoriji ima krušaka preko 300 godina kojim ne može ni bolest ni nikakva druga pošast da ih eliminiše i to je prva faza projekta bila, sa predavanjima, sa jednom velikom knjižicom. Kruška Karamanka, Rešljanka, Lubenica, Begrm, to su sorte koje više nemate na tržištu da kupite kao fidanku, kao voćku i da si sami posadite. I to je bilo da se oni lociraju u prvom krugu, da se tačno vidi šta je gde, seme, presek, mnogo lepo. I to smo mi poradili. Da bi u drugoj fazi trebalo da se naprave voćnjaci i da prisedemo mi takve sorte. Da. Druga faza sledi, međutim promenio se rektor u Bugarskoj i to je stalo. A treća faza je već bila da plodovi ti se prerađuju i da dođe ekonomski moment. Izuzetan projekat, izuzetan projekat. Mi ćemo ove godine da sami u budžetu našem predvidimo, imamo ga sad, da mi to sami nastavimo. Već smo odredili mesto gde bi mogle da se proizvode te sadnice, eto da kažemo sadnice. Zaharijev dodaje da su konkurisali sa više projekata i da je na listi rezervnih projekat nabavke savremenih seizmoloških aparata za obaveštavanje građana od opasnosti od zemljotresa. Kaže, voleo bi da projekte više dobijaju i manje opštine i dodaje da već spremaju i nove projekte za predstojeće konkurse prekogranične saradnje. Osim IPA fondova, u ovim opštinama realizuju se i projekti na osnovu drugih poziva institucije iz Bugarske i evropskih programa.
Mi godinama unazad radimo sa, što tiče tih, te saradnje sa Republikom Bugarskom, projekte koje raspisuje Ministarstvo spoljašnjih poslova Republike Bugarske, a namenjeni su mestima gde žive pripadnici nacionalne manjine. Dakle, ne samo nama, ne samo Dimitrov, to je Dimitrov i Bosilegrad, delom Babušnica, Pirot, Pančevo, Niš. Mi smo iz tih para radili tri projekta, za nas jako značajna. Jedan projekat je bio rekonstrukcija sale u Centru za kulturu. Taj projekat je vrednosti 125.000 leva. Drugi projekat je izgradnja letnje scene u Narodnoj biblioteci. Taj projekat je finansiran od strane Ministarstva spoljašnjih poslova Bugarske sa 90.000 leva. A jedan projekat koji sada trenutno radimo, to je osvetljenje, odnosno javna rasveta i niskonaponska mreža za spomen kosturnicu Pametnik. Vrednost tog projekta je 180.000 bugarskih leva i to je nešto što, kažem, sada radimo. Inače, ovi projekti su i konkursi, u stvari, su otvoreni svake godine, tako da mi iz godine u godinu dobijamo projekte i, dakle, zadnje tri godine imamo odličnu saradnju sa tim ministarstvom. Imamo izuzetno dobru saradnju svojevremeno sa MIR 1, MIR 2, renovirali smo opštinu, dodali smo novu matičnu službu, pa onda iza nje veće, pa onda smo gore u krovu napravili skupštinsku salu. I Evropska unija je prepoznala Bosilegrad kao jedno mesto, divno mesto koje žive ljudi, ne gledajući na nacionalnost, iako smo 99% Bugari, imamo i od Makedonije, i od Srbije, imamo tu i drugih narodnosti. Mnogo su nam doprinijeli projekti koje smo izgurali zbog toga što smo proglašeni kao najbolji u prihvatu migranata u svetu. IOM nas je proglasio i dobili smo strahovite projekte. Konkretno smo samo preko IOM-a renovirali stari dom zdravlja. Sa sve opremom je na kraju zašlo 700.000 eura. To morate priznati da je grant. Ogroman. Mi smo preko njih dobili pokretnu bolnicu. Japanci su nam pomogli, narod Japana nas je pomogao, isto su još jedan kombi za bolnicu, kante za smeće, kamion za smeće. Narod Amerike nas je pomogao sa ambasador u ime narodnih, Kyle Scott je bio tu, prva pomoć smo dogradili. Ultrazvuk, tako smo dobili General Electric, najnovija generacija, do Niša nema. Znači, takvo nešto koje će sutra da bude u dijagnostici vrh, meka tkiva, ginekologija, sad ide sonda za srce, eho da se radi. Znači, izvanredna stvar. Velika je vrednost za sve sonda, masivno 50.000 eura i on je već u Bosiletu. Bosilegradski centar za kulturu je realizovao i projekat koji je finansiran kroz program Evropski progres. To je najvažniji projekat u ovom mom mandatu, što se kaže, što sam uspio da proguram zajedno sa općinom, jer su i oni pomogli da se pripremi projekat i realizuje. To je sanacija krova centra kulture, jer zgrada je bila dovedena stvarno u pitanje, pola zgrada je bila nefunkcionalna zato što je sve prokišnjavalo i bilo sklono padu, tako da smo taj veliki problem rešili, što je negde koštalo oko 60.000 evra. I to je najvažniji projekat koji je u prethodnih nekoliko godina realizovan. Radili smo još projekat sa Bugarskim ministarstvom spoljnih poslova, mislim da to je program za razvoj neki, gde smo isto imali jedan projekat za edukaciju upravo za pripremu projekata i realizaciju projekata, gde je 10 ljudi iz raznih institucija pohađalo taj kurs, znači tu je bilo i u Bosilegradu i u Bugarskoj u Perniku, jer je bio zajednički projekat sa opštinom Pernik. Mi smo već, znači, realizovali jedan projekat koji se odnosi na digitalizaciju i dobili smo sredstva od Ministarstva kulture, znači to je formiranje digitalnog centra. Ove godine smo isto radili jedan projekat koji se zove Kulturna kohezija, koji se odnosi na očuvanje starih zanata, pa u sklopu toga smo uradili radionicu za stare zanate za grnčari. Tamo imamo, znači, grnčarski točak, kalupe, mašinu za pečenje, koja je isto tako preko jednog projekta i vredi preko 5.000 evra dobivena. To sad funkcioniše i mi pravimo grnčariju, znači imamo tu trenutno ljude koji radi i koji se obučavaju
za taj posao. Isto, još uvek se radi taj projekat, pri kraju je taj projekat digitalizacija. Za narednu godinu planiramo digitalizaciju zavičajnog fonda. To je projekat zajedno sa Narodnom bibliotekom Hristo Botev ovde u Bosilegradu, gde će oni da obezbede tu građu sve da katalogiziraju, a mi da izvršimo digitalizaciju i kasnije da ono što ne smeta da bude objavljeno jednostavno, nek da bude dostupno ono što može, što nije problem sa autorskim pravima. Dimitrovgradska gimnazija realizuje projekat iz oblasti ekologije pod nazivom Ekološko obrazovanje, ja i priroda. Projekat finansira Ministarstvo spoljnih poslova Bugarske. Projekti se realizuju i u saradnji sa ministarstvima iz Srbije. Uz podršku Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave potpuno je rekonstruisana skupštinska sala opštine Dimitrovgrad. U saradnji sa ministarkom zaduženom za demografiju i populacionu politiku pri Centru za kulturu u Bosilegradu opremljena je igraonica koja je deo predškolske ustanove Dečja radost i dostupna je svim mališanima ove opštine. Sledvaštite minuti govorim s generalnijat konzul na konzulstvo to na Republika Bulgarija Niš, gospodin Edvin Sugarev. Gospodin Sugarev, blagodarija vi za vremeto. Najprvo, kakvi su vaše pečatlenija za realizirani te transgranični projekti među Srbije i Bulgarija do sega? Do tazi moment se realizirani desetki takive projekti. Те се реализират по две линии всъщност. Едната е по програмата за трансгранично сътрудничество, която се координира от Министерството на регионалното развитие на България. Това са по-големи проекти, обичайно между две общини от едната и другата страна на границата. Или, примерно, учреждения от Суде, да речем, на Нишкия университет и подобни. Другата е по програмата сътрудничество за развитие, към ОНЕ, която се координира от Външно министерство на България. Това са проекти, които минават през нас, през Генералното консулство и през посолството, и към които има изключително голям интерес напоследък. Последната година се появиха някъде към 320 кандидатури за такива проекти. Те са по-малки проекти, но също доста важни. По тях са извършени редица неща, които са свързани с най-различни области. Подпомагат се проекти в Цариброд, да речем, там културния дом е правен с два такива проекта, е ремонтиран. Също библиотеката, също в училищата има такива проекти. Последният проект, който постъпи, беше свързан с управене на пътя и осветлението към Нешко връх, където е един много важен и за България, и за Сърбия паметник. А иначе, най-общо казано, доста градове участват в трансграничното сътрудничество, и тъй като сте от Пирот, мисля, че Пирот е един от чемпионите в това отношение. Колко е значим този вид на сътрудничеството за подобряване на положението на българите в Сърбия и за сътрудничеството между двете държави? Мисля, че е много важен, тъй като знаете, че българското национално малцинство живее в области, които не са във върховете по жизнен стандарт на Сърбия. Има доста голяма безработица, има редица проблеми, които могат да бъдат решени със сравнително малко средства, и точно това се опитваме да направим. Подпомагаме ги по всякакъв начин, включително по отношение на културни дейности. Примерно в Босилеград всяка година се провежда детска олимпийска ваканция, в която участват децата от Босилеград и на която се учат на много неща от българските деца. Има много подобни примери. За мен беше много голямо удоволствие проекта, който направихме с Народната библиотека Детко Петров. Всъщност това бяха два проекта. Първо за една стая на Детко Петров, така наречена, и за един малък музей на града. А след това и за сцената на Летния театър, който е към библиотеката,
която се използва вече по предназначение. Могат да се дадат много такива примери. Не бих казал, че се занимаваме само с подпомагане на българското малцинство, обаче. Тази програма Сътрудничество за развитие е свързана с широк хуманитарен спектър и там няма разделение между българско национално малцинство и сръбски така, организации и учреждения. Например, с един проект подпомогнахме Института за здравствена защита на Радника в Ниш. С тези пари от проекта беше купена една модерна апаратура за така, ранно установяване на глаукома. И с тази апаратура те вече обиколиха цели 18 общини, правейки безплатни прегледи навсякъде. И трябва да ви кажа, че имаше голям интерес към тези прегледи и бяха посрещнати много добре. Консулството в Ниш е отворено през 2006 година. Генерално, каква е ролята на консулството в живота на българите в Сърбия? Консулството не се занимава само с българското малцинство в Сърбия. Всъщност ние имаме доста натоварена програма с поиздаване на визи по най-различни консулски случаи, тъй като сме най-близкото консулство до българските граници и всички, които искат да получат визи, идват именно тук. Що се отнася до българското национално малцинство, да, ние всъщност гледаме на грижите за него като на една от основните си задачи и предприехме редица действия за така подобряване на условията на живот и въобще за поддържане на българския дух сред националното ни малцинство. Една от важните неща, които последната година се случват, това е, че ние правим изнесени консулски дни в Цари Брод и в Босилеград всяка седмица. Един от служителите на консулството отива, има приемна, приема гражданите, всеки, който има нужда от консулска услуга, получава съответната услуга на място. Друго, с което ги подпомагаме, това е възможността да се лекуват безплатно в Военно-медицинска академия в София. Всеки етнически българин, който има здравословни проблеми, може по съответния ред, именно чрез тези приемни в Босилеград и в Цари Брод, или пък директно тук в консулството, да подаде необходимите данни, след което заминава на преглед и на лечение във военно-медицинска болница. А защо гражданите най-често се обръщат към консулството? Те се обръщат по най-различни поводи. Обръщат се, когато имат проблеми с своите малцинствени права. Такива проблеми няма да скрия, че от време на време има, особено в община Босилеград. Обръщат се, когато им е необходима някаква заверка на документи или пък когато кандидатстват за българско гражданство, което между прочим е една голяма част от нашите консулски усилия са свързани именно с това да приемаме такива документи, да провеждаме интервюта и съответно да ги изпращаме в България за следващите процедури. За съжаление, те са малко тежки и дълги, но какво да приемем това най-вече в наша власт. Друго, с което се обръщат, е когато имат някакви сериозни житейски проблеми, те търсят съвет за нещо. Въобще ние сме нещо като така организация, която помага във всички случаи. И естествено участваме в редица културни мероприятия. Някои от тях са организирани от самото консулство, както беше съвсем наскоро една научна конференция за културата и литературата на етническите българи в Сърбия, проведена в Цари Брод. През последните години и в Пирот функционира еврорегион Ниша, в които са местните самоуправления от пограничните региони и от Сърбия и от България. Този вид на сътрудничество колко е важен за двете държави и за присъединяване на общини от Сърбия и от България? Важен е, тъй като и България вече е, Сърбия се готви да бъде член на Европейския съюз. Тоест член на една общност, в която границите вече нямат особено значение.
че хората от двете страни трябва да се научат да контактуват помежду си, да се разбират взаимно и да могат да решават заедно проблемите си. Това е големия смисъл на подобни структури, като Нишавския еврорегион и политиката на свързаност, която е много важна за Европейския съюз, се осъществява именно през подобни проекти.